Ovako, bit ću vrlo kratak. Također se slažem sa svime što smo razgovarali na sastanku oporbe, s tim da bi ja samo napomenuo jednu stvar, imao biti jedna stvar s kojom se ne slažem, a to mislim da u ovom trenutku ne smijemo ministra Filipovića negdje maknuti sa stranu kao da on nije kriv. Ministar Filipović je direktno u prepiskama sudjelovao s ljudima koji su pljačkali INA-u. Ministra Filipovića i sve ljude po upravama je upravo stavio Andrej Plenković. Sve je to isto. Nema tu razdvajanja. Ko je odgovarao, ko je ukrao, ima da odgovara. Nema veze kojoj političkoj opciji pripadao, uopće me ne zanima. I u kojoj firmi bio. To je stav Domovinskog pokreta. Ko je kriv, mora da odgovara. Znači, ministar Filipović, HEP, INA, tako sve jedno, svi su jednako ovome krivi. I svi moraju odgovarati, a svih je postavio njihov vrhovni zapovjednik Andrej Plenković. Hvala lijepo.